Mija i Artijevci. O, bok svima. Pa vi ste već tu. Ja sam Mija i ispričat ću vam jednu neobičnu priču. Jeste spremni? Udobno se smjestite. I krenimo u pustolovinu. Kao i svaka priča koju ste do sada čuli, i ova počinje negdje jako, jako daleko. Ali ne iza 7 gore i 7 mora, a ne. Ova priča počinje daleko u svemiru. Vidite onu zvijezdu? Tu, na nebu. Ma, ne to je žarulja na stropu. Još gore, tu malo lijevo. Ono što sjaje i treperi. Baš tamo postoji planet koji se zove Art. I na kojem žive Artijevci. Art je bilo mjesto na kojem su svi stvarali. Neki su slikali, neki su pjevali, neki su pisali, neki su snimali filmove ili fotografirali. Cijeli Art bio je ukrašen dijelima svih stanovnika, a pjesma je bila na svakom koraku. Artijevci su voljeli zajedno stvarati, a svoja dijela davali su drugim planetima u zamjenu za hranu. Na njemu je bilo divno i svatko je poštivao svačiji rad. A onda je nešto promijenilo sve. Što se dogodilo? Pa sve te slike, pjesme, knjige, filmove, izumi koje su Artijevci stvarali i od kojih su živjeli, jednog dana su nestali. Sve ono što je Art činilo planetom radosti i sreće, nestalo je u jednome danu. Pitate se zašto? Zbog ove ovdje dvojice braće, Copy i Paste. Copy i Paste su, kao i svi mladi Artijevci, svaki dan osim subotom i nedjeljom odlazili u školu i učili stvarati. Učili su o bojama, pjesmama, filmovima, crtićima, slikama, fotografijama, o svemu onome što su drugi stvarali, ali i o tome kako da oni jednog dana stvore svoja djela. Ali dva brata nisu voljela stvarati. Pomalo su bili lijeni, a s vremenom su postali i zločesti. Toliko zločesti da su počeli krasti i prodavati tuđe radove kao svoje. Tako su i dobili imena. A zašto bi mi stvarali kad to rade drugi? Ovako nam je puno lakše. Uzmemo i prodajemo. Na Artu je nastao kaos. Art nije imao policiju i nitko nije znao kako riješiti problem braće Copy i Paste. A onda su odlučili. Jedini način da se zločestoj braći stane na kraj je da cijeli Art prestane stvarati i tako natjeraju braću da sami nešto stvore. Preko noći je nestalo sve. Sve pjesme, knjige, slike, filmovi izbrisani su i Art je postalo mjesto tišine i tuge. Braća Copy i Paste krađom su uništili sve. Jedino ih je moglo spasiti da po prvi put nešto sami stvore. Ali kako? Dok su išli u školu, bili su lijeni da bi nešto naučili. Jedino što su znali je kopirati i krasti od drugih. Copy i Paste odlučili su napustiti Art i krenuti u potragu za nekim drugim dalekim planetom koji stvara i možda ukrasti neka njihova djela koja bi onda donijeli na Art. Ako je planet jako daleko od Arta, nitko neće znati da smo opet ukrali, a ne sami stvorili neko djelo. Odlična ideja, Paste. Za spas Arta htjeli su učiniti sve, ali ne i sami stvarati. I tako se ova priča nastavlja upravo ovdje, u Hrvatskoj, u Zagrebu. I to sa mnom. Bila je subota. Ja sam upravo izašla iz stana, pjevušila svoju omiljenu pjesmu i krenula prema gradu, kada se ispred mene stvore dva neobična bića. Bok, mi smo Copy i Paste i tražimo vaše knjige, glazbu, filmove, sve nam treba. Hitno nam trebaju, moramo spasiti svoj dom. Čekajte malo, kako vam naša umjetnost može pomoći, ne razumijem. Moramo ih donijeti na Art, kako bismo mogli ponovno stvarati. Ajde, ne zapričavaj nas, samo pomozi. Art? Da, Art. Naš dom se zove Art. Zašto si tako zbunjena? Art je naš dom i na njemu više nema ničega i zato nam trebaju vaše stvari. To je jedini način da Art opet oživi. Čekajte, ne možete odnijeti sve naše knjige, pjesme, filmove, slike na vaš planet. To je krađa. O, vidi, što je to i kod njih. Dobro, samo malo. Kako možete nešto uzeti bez pitanja i govoriti da je to vaše? Nema nam spasa. Mi ne znamo stvarati. Mi nikada nismo ništa stvorili.
Možda zato što se nikada niste potrudili. To je teško, naporno, dosadno. A krasti i lagati je kažnjivo. Idemo. Znam kako vam mogu pomoći, ali morate mi obećati da nećete ništa ukrasti. Imaš našu riječ. Idemo. A gdje nas vodiš? Idemo u knjižnicu. Tamo možemo naći sve i dobiti neke ideje što stvoriti. Kako smo ju samo lako nagovorili. Ma znaš, meni se ona nekako sviđa. A možda nam stvarno pomogne da nešto sami napravimo. Ajme, što je tebi? Pa radije bih umro od dosade. Ajde, dosta priče, dečki. Čeka nas dosta posla. Evo, dečki, na ovom mjestu možete naći sve. Knjige, glazbu, filmove, fotografije, slike, sve ono što je ljudska ruka, glas, osmislio i stvorio. I na svemu što vas okružuje nalazi se i ime osobe koja je to napravila. To je samo jedan od načina zaštite od krađe. Samo pošaraš ime i na artu nitko ne bi znao da je to vaše. Paste, ne sramoti nas. Opet ti o krađi. Što smo se dogovorili? Ma, nije on to tako mislio. Paste, baš si smiješan. Ok, idemo na posao. Prošetajte malo knjižnicom i probajte smisliti što bi mogli stvoriti. Ajde, slobodno prošetajte, pa što ste se tako ukipili? I molim vas, bez glupih trikova. O, bez brige Mija, imam odličnu ideju. Savršeno, ovdje ima malo priče, a puno slika. Tu ću uzeti. I ova je odlična. I ova. Ova ne? Kako se nekome da sve ovo pisati? Ma, ove su dosta. Sad još samo da nađem neku olovku, pošaram ime autora i gotovo. Kad ovo donesem na art i kažem da sam ovo sve osmislio i napisao, svi će mi pljeskati. Svugdje će pisati kako je Paste spasio art. Gdje mi je sad olovka? Vjerojatno kod kopija. Baš s ove police Paste je ukrao knjige. Moram priznati da sam prvo bila jako tužna i razočarana, a onda sam mu odlučila dati drugu šansu. Ako ništa, njegov brat kopiju je zaslužio. On nije ništa ukrao i, koliko sam mogla vidjeti, stvarno se želio promijeniti. Mislite da sam dobro odlučila? Vidjet ćemo. No, vratimo se priči. Dok se Paste na trenutak izgubio, Kopi je bio očaran sa svim što je vidio i dotakao. Toliko knjiga, slikovnica, crteža, svega je to podsjetilo na art. Art kakav je nekad bio. Art koji stvara ispunjen smijehom, igrom i veseljem. Kad odjednom njegove sretne misli prekine brat Paste. Ajde, što si se zamislio? Našao sam nešto, bježimo! Je li ti vidiš kako je tu lijepo? Kako svi mirno sjede, čitaju, uživaju. Želim to ponovno vidjeti na artu. Meni izgledaju kao da se dosađuju. Osim toga, mi ne znamo stvarati. Me nikada nismo ni probali. Ja imam rješenje za naše probleme. Samo mi treba olovka da pošaramo pisca. Ne želim cijeli život bježati, skrivati se i lagati. Ne želim da nas svi pamte kao braću koja su uništila art. Zar ne shvaćaš? Mi možemo postati braća koja su spasila art. Ali kako? Mi ništa ne znamo. Ja vjerujem u nas. Moramo pokušati. Moramo naučiti. Paste, ne možemo cijeli život krasti i kopirati tuđa djela. Mi se moramo promijeniti. Dobro, vratit ću knjige. Sva sreća da nisam ništa pošarao i da me Mija nije vidjela. Paste se uputi prema policama, ali ga zaustavi neobičan glas i pjesma. Bojiš se da sreću neću naći. Vjeruj, za nju ne treba mi vrać. Dečki, sviđa vam se Mija? Ona se zove kao ti. Jeste vi blizanke? A kome ukrao ime? Da, blizanke smo po imenu. Ona kao da pjeva o nama. Ti Kako lijepo pjeva i svira. Pa ona sve zna. Naučila je. Mija sama piše tekstove i glazbu za svoje pjesme. A to možete i vi. Samo morate pokušati. Ja ne mogu. Ajde.
Dođite da vas upoznam. Mija Bok, ovo su ti moji prijatelji, Copy i Paste. I jako im se sviđa kako pjevaš i sviraš. Bog, dečki, baš mi je drago. Hoćemo nešto zajedno otpjevati. Ajoj, pa mi volimo glazbu. Ali nikad nismo probali pjevati. Da, a ni svirati. Ma ništa lakše, hajde probajte sa mnom. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj ludoj besmislici pripadam. Svijet crna, sve je bijelo, ali život nije siv. Sve je dobro dok si zdrav i dok si živ. Mija, možeš li nam dati neki savjet? Željeli bismo osmisliti pjesmu za naš planet Art koji je ostao bez umjetnosti. Zapravo, mi smo ju uništili. A jedini način da ju vratimo je da nešto sami napravimo. Kako si ti napisala ovu pjesmu? Ma jednostavno, sve što sam osjećala i što mi se vrtilo po glavi zapisala sam na papir. O tome sam onda malo razmišljala, smišljala, puno svirala i na kraju je nastala pjesma. Evo, rekao sam ti, to je naporno i teško. Vidi što je sve trebalo raditi samo za tu jednu pjesmu. Mi nemamo toliko vremena. Bolje da krenemo dalje. A ne. Ovaj put nećemo odustati, ma kako bilo teško. Paste, obećao si mi. Dobro, za početak ću napisati sve što volim na Artu, ali ne vidim kako će nam to pomoći. Znam, Copy, nama treba pjesma. Pjesma koja će spasiti Art. Nešto kao... Volim boje, volim smijeh, volim igru i volim svijet. Čekaj, daj da vidim. Volim boje, volim smijeh, volim igru, volim svijet. Nekad knjiga, nekad stih, slikam, pjevam, baš sam lik. Lijepa slika ili film, mala želja ili san, ostvarit ću sve sam. Ja želim, hoću, mogu, znam, šareni se art i svi opet stvaraju, raznim bojama šaraju. Naučit ćemo sve i pazit čije je, ne moraš kopirati, umjetnost se mora stvarati. Dečki, ovo je sjajno, bravo! Mislim da ste upravo napisali svoju prvu pjesmu. Bravo! Čija je ovo pjesma? A vaša? Vi ste ju osmislili. Vaša! Kako? Ne razumijemo. Pjevali ste sve ono što želite, volite i osjećate, a to je najbitnije kod stvaranja. Paste, ti si napisao tekst, a ti si Copy napravio melodiju, znači vi ste autori. A mislili ste da nikada nećete ništa stvoriti? Joj, dečki, tako sam ponosna na vas. I ja čestitam! Mija, moram ti nešto priznati. Ja sam uzeo knjige i želio sam ih vratiti na mjesto, ali me je zbunila Mijina prekrasna pjesma. Evo knjiga, ništa nisam oštetio. Možeš li mi ikako oprostiti? Molim te, Mija. Žao mi je što si to napravio, ali mi je drago da si odlučio sve priznati i ispričati se pred svima. Prihvaćam tvoju ispriku i opraštam ti. A sada brže bolje doma i vratite umjetnost na Art. Mija, možemo li još koji put doći do tebe ako nam bude trebao neki savjet? Ili pomoć. Da. Ma naravno, dečki. Znate gdje me uvijek možete naći. Koja neobična priča. Mislite da je to sve bio san? Vjerujte mi, i ja bih to mislila. Da sve to nisam i proživjela. Samo me jedna stvar muči. Gdje su oni naučili hrvatski? Ma dobro, to će mi valjda ispričati neki drugi put.